Pa ti si već veliki dečko. Koliko godina imam, pogodite, 4 oblutak me zovu. Toliko novoga svakog dana učim ja, s vama podijeliti to želim. Svijet se sve veći mijenja svaki dan, s mamom i tatom kad odlazim van. Meni odrastanje ponekad teško je, veselo ipak je više. Oblutak me zovu, oblutak. To sam ja! Jeste li za priču, djeco? Što oblutak danas radi? Ova priča zove se Oblutak obilazi susjedstvo. Oblutak se volio brzo voziti na svojem novom sjajnom biciklu, a volio je i trubiti. Hej, pusti, to je moj keks! Mama, vjeverica mi je pojela keks! Mama, ti spavaš! Još nije vrijeme za spavanje! Bok, Oblutak! Bok, Sara! Oblutak nikad nije sam otišao iza ugla, ali oduvijek je to želio. Hej! Oblutak nikada nije stajao pod prskalicom od Jeven. Bilo je zabavno bez ikoga tko bi mu govorio što da radi. Hoćeš li se igrati školice? Baci kamen ovako. Skakao je kao zeko sve do drugog ugla. Odlučio je sam obići susjedstvo. Bez brige, Bela je dobar pas. Oblutak se bojao psa. Kamo ideš? Malo šetam okolo i to sasvim sam. Veoma si hrabar. Idi onim putem i doći ćeš do svoje kuće. Oblutak se zabrinuo jer je bio sam vani. Što ako se izgubi? Što ako sretne još jednog velikog psa? Što ako ga napadne velika vrana? Bravo! Poznajem te, ti si Oblutak. Vidjela sam te s mamom i tatom. Oblutak je tu gospođu mnogo puta vidio, šećući s mamom. O, zar si ti sam vani? Pogledaj što imam. Želiš li je primiti? Ej, škaklja! Buba Maro, odleti kući. Mislim da je vrijeme da i ti odletiš kući. Ali prvo, nešto ću ti dati. Buba Maro, hvala vam. Gospođa je bila simpatična. Oblutku je bilo drago što ide kući držeći je za ruku. Bravo, mama, stigao sam. Odakle ti zlato rajčica? Dala mi je jedna gospođa, Eno je. A, da, znam na koga misliš. Ali reci, što si radio ondje? Znaš, dok si spavala, ja sam se šetao od jednog do drugog kraja ulice. Zbilja? I vidio sam dugu i školicu i velikog psa i veoma strašnu vranu. Zar se nisi bojao? Samo malo. Radije pričekaj da malo narasteš prije nego što opet obiđeš susjedstvo. Ma gdje li se skrivaju ta djeca? Vrijeme je za priču. Da vidimo. Što je Oblutak danas radio? Današnja priča zove se Oblutkovo skrovište. Sve je počelo kad su mama i tata otputovali na nekoliko dana. Oblutak i Ružica bili su kod bake i djeda. Oblutak, gdje si? Jesi li ovdje? Nigdje ga ne vidim. Možda se skriva. Pogledaj ponovno. Što to imamo? Pomalo sliči Oblutku. O, djede, djede! Što
Što radiš unutra? A ja... zapeo sam! Kad bih mogao pomaknuti ovu kutiju, dohvatiti ovo, i kad bih sad mogao dohvatiti ovo... Djede! Pa što si za Boga radio unutra? Skrivao sam se u skrovištu. Skrivao si se u skrovištu? To me je podsjetilo na nešto. Oblutak se pitao što će mu djed ispričati. Znaš li čuvati tajnu? Znam, djede. Pa, znam gdje postoji tajno skrovište. U dvorištu. Bi li ga htio vidjeti? Siguran sam da je ovo pravo stablo. Pa ako nije na drugoj strani, onda je na ovoj strani. Hajde, pogledaj. I kakvo je? Ovo je najbolje skrovište na svijetu, djede! Hvala, djede! Možeš zadržati bateriju. O, zbilja! Vrijeme za spavanje. Doći ću za trenutak. Bilo je to Oblutkovo tajno skrovište. Nije želio da itko zna za njega. A! Oblutak, jesi li unutra? Uđi u kuću. Tata će ubrzo doći po tebe. Dakle, ne mogu vjerovati. Što je bilo? Pa, vjerovao ili ne, Oblutak, to je bila moja igračka dok sam bio malen kao ti. A ja sam bio mlad, baš kao sada tvoj otac. Sigurno si je našao u mom skrovištu. No sad je to tvoje skrovište. Da! Gosti su otišli. Vrijeme je za rođendansku priču, djeco. Što je Oblutak radio na svoj rođendan? Današnja priča zove se Oblutkov rođendanski dar. Bio je Oblutkov rođendan, a njegova je mama pekla rođendansku tortu. Pretpostavljam da nećeš pojesti ostatak kreme, zar ne? Baš hoću! To sam i mislila. Hajde, Oblutak, trebao bi i Ružici dati malo te kreme. Tata! Zar nisi rekao da bi Ružici trebao dati malo kreme? Tata! Oblutak je svima rekao da za rođendan želi dinosaura. No baka mu nije kupila dinosaura, nego pulover. Oblutak, sviđa ti se? Naravno da mu se sviđa. Ojoj, već su stigli. Hura! Leo, Klementina! Uđite vas dvoje. Budi miran, samo još malo. Za tren sam gotov. Smiješno je, tata. Mjau! Sretan rođendan, Oblutak! Sretan rođendan, Zlato! Hoćeš li ugasiti svjećice, Oblutak? Zaželi nešto, Oblutak. Moraš nešto zaželjeti. Točno je znao što će zaželjeti. Htio je dinosaura. Oblutak se toliko najeo da više usta nije mogao staviti ni komadić torte.
Sretan rođendan, oblutak. O, pa to je moj dinosaur! Hvala! Super! Malo poslije, našlo se mjesta i za sladoled. Rožice, što si učinila? Ha? Evo ti čisti pulover, dušo. Oblutak je sada zaista imao svoga dinosaura. Zapravo, imao je čak dva dinosaura. Dva? Super! Ovo mi je najbolji rođendan ikad! Bako, hoćeš nam čitati priču o oblutku? Pitam se što je oblutak danas radio. Ova se priča zove Oblutak i Gilbert. Gledaj, Gilberte, ovo je slika mačke. Umoran sam od crtanja, želim se igrati s nekim. Ružice! Oblutak se s nekim htio igrati. Ali znao je da ne smije probuditi Ružicu u vrijeme kad mora spavati. Oblutak! Psst! Znaš da se to ne smije. Ali nemam se s kim igrati, tata! Žao mi je, ali sada se s tobom ne možemo igrati. Možeš se igrati poslije s Ružicom. Nije se želio igrati poslije. Želio se igrati baš sada. Hoćeš li se ti igrati sa mnom, Gilberte? Odjednom se sjetio još jedne igre koju bi mogli igrati. Odmah se vraćam! Znao je da se Gilbertu ne bi sviđala priča o psima. Ali mislio je da će mu se svidjeti priča o miševima i pticama. Gilberte, ovo je priča o mišu po imenu Miško. Jednog je dana Miško je imao prijatelja po imenu Maško. I jednog su dana Maško i Miško. Gilberte, pogledaj slatkog miša. Gilberte, gledaj ovamo. Znam što ćemo se igrati. Miran, tata će te odvesti na lijepu vožnju. Evo, ti možeš onaj kut. Gilbert! Gilbert i ja se igramo prerušavanja. Ja sam tata. Oblutak, prerušavanje igra za ljude. Igra za ljude? Znaš, Zlato, da ti ne voliš igre za malu djecu. To je zato što nisi mali. Je li tako? Da! E, pa Gilbert je mačak, ne čovjek. Zato on voli mačje igre. Znaš li koju igru najviše voli? Da! Ti voliš mačje igre, Gilberte! Mjau! Uhvati ga, Gilberte! Mjau! Mi smo mice mace! Zajedno se igramo, mjau! Kakve krasne mačke imamo! Bako, čitaj nam priču o oblutku. Čitaj. Da vidimo. To se dogodilo kad je oblutak imao tek 3 godine. Zove se Oblutkova ljetna noć. Kad će doći? Mislim da će doći svaki tren. Uđi, Pako! O, ne mogu proći. Uf, Pako! Prevelika si! Baka je bila Oblutkova i Ružičina najdraža dadilja na cijelome svijetu. Zdravo, djeco. Što to imaš, Ružice?
Nakon što su mama i tata otišli, baka se igrala s oblutkom i ružicom. La, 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 la. Zatim je došlo vrijeme za spavanje. Dok je baka čitala ružici priču i uspavljivala je, oblutak se umivao i prao zube. Zatim je otišao u krevet i čekao baku da njemu dođe pročitati priču. Bako! Bio je jednom jedan veseli dječak. Dok je baka čitala priču, oblutak je bivao sve pospaniji. Laku noć. Au! Gilberte, bježi! Oblutak se opet sasvim razbudio i nikako nije mogao ponovno zaspati. Pokušao je namjestiti jastuk. No, to nije pomoglo. Bilo je ljeto i još se nije smračilo. Kako bi oblutak mogao zaspati kad je u sobi toliko svjetla? Uf! Spavanje na obrnutoj strani nije pomoglo. Oblutak zaista nije mogao spavati i već je bio prilično mrzovoljan. Hej, spavaš na krivoj strani. Glava ti ondje gdje bi trebala biti stopala. Bako, ne mogu spavati. Pa nisam iznenađena. Ovdje ima previše svjetla. A vidi mi zašto. Nemaš zastora. Gdje su? O da, sjećam se. Tvoja mama odnijela ih na čišćenje. Imam ideju. Oblutka je veoma zanimala bakina ideja. Eto, dragi, noćno nebo. Sad ćeš moći spavati. Hvala, bako. Ali ako je noćno nebo, mislim da nešto nedostaje. Zar ne? Jesi li spreman? Divno! Oblutkovo noćno nebo bilo je tako lijepo i bajkovito da je vrlo brzo zaspao. Du, du, du.